Lijepi pozdrav i dobrodošli u prvi dan Budi Dobro programa. Sigurno znate poslovicu da svaki put započinje prvim korakom. A ovaj kojim ste upravo krenuli odvesti će vas u nekoliko dana do opuštenosti i mira. Vaše je da svaki dan pronađete 10 minuta koje ćete posvetiti Budi Dobro programu. Da se ugodno smjestite na neko lijepo i sigurno mjesto. Stavite slušalice i prepustite se mom glasu koji će vas voditi u ugodno opuštanje. Za početak, evo nekoliko jednostavnih naputaka. Pronađite mjesto na kojem se osjećate sigurno i smjestite se u vama ugodan položaj. Ne brinite o zvukovima oko vas. Važno je samo da vas nitko ne ometa i da se osjećate ugodno. A malo kasnije ću vam reći kako će nam zvukovi oko nas pomoći u opuštanju. Ako ikako možete, bilo bi dobro da se svaki dan smjestite na isto mjesto i da snimku slušate u isto doba dana. To može biti ujutro za dobar početak dana ili navečer za opuštanje prije spavanja ili kako god vam odgovara. Većinu dana će vam opuštanje ići lako, no ponekad je moguće da ne bude baš tako. Ako vam se to desi, nemojte odustati, nego učvrstite svoju odluku da budete dobro i ustrajte, jer redovitost je jedan od najvažnijih ključeva uspjeha Budi Dobro programa. Sada se ugodno smjestite u siguran i udoban položaj. Neka vam oba stopala budu na podlozi i ruke slobodno položene na krilu. Sada ću vas provesti kroz jednostavan način opuštanja, primjenjiv u svakodnevnom životu. Sada slijedi 10 minuta za vas koje će vam pomoći da budete posve dobro. Ugodno se smjestite. Oči su vam otvorene. Samo polako udahnite i izdahnite. Postanite svjesni prostora oko sebe. Udahnite i izdahnite. I osjetite kako vam se tijelo sa svakim izdahom opušta sve više i više. Polako zatvorite oči i osjetite ugodnu težinu svog tijela. Osjetite kako vam stopala ugodno prijanjaju na podlogu. Kako su vam ruke ugodno teške na krilu. Osjetite kako vam se tijelo sa svakim udahom i izdahom sve više opušta. Obratite pažnju na zvukove oko vas. Oni dolaze i odlaze.
kruže oko vas i ponovno odlaze, ostavljajući vas u sve većoj i sve ugodnijoj opuštenosti. Sada obratite pažnju na svoje tijelo. Samo budite promatrač i skenirajte ga da vidite kako se osjeća. Polako pređite u svom umu preko cijelog svog tijela, od nogu pa sve do glave i nazad. Primijetite koji su vam dijelovi tijela opušteni, a koji napeti. Ako vam misli pri tome odlutaju, i to je dobro. Samo ih vratite i nastavite gdje ste stali. Obratite sada pažnju na svoj dah i na to kako vam udah podiže energiju, a izdah je spušta. Samo prirodno dišite i obratite pažnju na svoj dah. Osjetite pokret daha u tijelu, kako vas ispunjava čistom i svježom energijom. Udah i izdah. Sada ako želite, polako počnite brojati svoje udahe i izdahe. Udah je 1, izdah 2, ponovni udah je 3, izdah 4, polako i prirodno. I kada dođete do 10, krenite iz početka. Samo dišite polako i prirodno.
Osjetite kako vam se tijelo sa svakim udahom i izdahom sve više i više opušta. A sada otpustite svoj neka odluta, neka vam misli polete kamo god žele. Dopustite svom umu da bude slobodan i nesputan. Neka misli sve što želi misliti ili neka miruje, kako god mu je drago. Samo oslobodite i otpustite svoj A sada polako vratite pažnju na svoje tijelo. Osjetite kako su vam stopala težinom naslonjena na podlogu. Kako su vam ruke ugodno teške u krilu. I kako ste cijelim tijelom ugodno i udobno opušteni. Udahnite i izdahnite. Udah i izdah. I potpuno ste svježi i odmorni. I polako, kada ste spremni, otvorite oči. Kako vam je bilo? Jeste li se lijepo opustili? Nadam se da jeste i da vam je bilo dobro. Ne brinite ako vam je bilo drugačije nego što ste očekivali. Naš se mijenja svaki dan i sutra će vaš osjećaj opuštenosti biti poseban i potpuno različit od ovog današnjeg. Bravo za vas, jer ste odvažno zakoračili u opuštanje, u mir. Čekam vas sutra na istom mjestu, da zajedno krenemo još jedan korak dalje. A do tada budite mi dobro